Zahtjev Hrvatskog muškog rukometnog kluba Zrinski za organizaciju završnice rukometnog kupa Bosne i Hercegovine u Mostaru uspješno je odobrena od strane izvršnog odbora Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Tim povodom u prostorijama kluba organizirana je preskonferencija. Podsjećamo, u Final Four plasirali su se Hrvatski muški rukometni klub Zrinski, Rukometni klub Borac iz Banja Luke, Rukometni klub Maglaj i Rukometni klub Izviđač Central osiguranje iz Ljubuškog. Završnica kupa igraće se 3. i 4. lipnja u dvorani na Bijelom brijegu. Hrvatski muški rukometni klub Zrinski se po prvi put u povijesti plasirao u završnicu kup natjecanja, te samim time najavljuju spektakl kada je u pitanju organizacija jednog od najvećih sportskih događaja u Mostaru u ovoj godini. Zahvalit se gradu Mostaru sa gradonačelnikom Ljubom Bešlićem i premijerom HNŽ-a gospodinom Nevenkom Hercegom što su stvarno dali podršku organizaciji. Organizacija je obuhvatna i neće baš biti jednostavna bez pomoći najviše financijske. Mi organizacijski i tehnički smo dobro smo se posložili. Po prvi put u povijesti Final Four rukometnog kupa Bosne i Hercegovine imat će i svoj vizualni identitet. To je ujedno i pokazatelj koliki je iskorak napravio Hrvatski muški rukometni klub Zrinski kada je u pitanju prezentacija rukometa u Mostaru, ali i Bosni i Hercegovini. Evo, to je neka užarena lopta, pokušali smo nekako prenijeti našu vrućinu sa ovoga hercegovačkog krša i nekakav temperament i žar za rukometom i kroz neki jednostavan dizajn i Final Four gdje se broj 4 sklopio sa brojem A. Tako da to izgleda onako dosta jednostavno, mislim da je moderno, dinamično i suvremeno i dostojno jedne završnice Kupa Bosne i Hercegovine. O pojedinim detaljima same organizacije za medije je rekao Branislav Stojkić, predsjednik organizacijskog odbora završnice rukometnog Kupa Bosne i Hercegovine. Uložen je ogroman trud kako bi se svaka ekipa osjećala kao kod kuće. Što se tiče samog smještaja, zamislili smo da nam ekipe budu smještene u rukometnom kampu, to je isto jedna novina. Znači sve rukometne ekipe će biti smještene na Buni, prostorije Relax Outdoor Center u kojoj ćemo ih ugostiti. Novina je što oni neće biti doći samo u subotu, on će doći petak. Znači on će doći 2. lipnja, u petak će se fino odmoriti, počastiti, malo ćemo se tu i družiti. A u subotu smo planirali, subotu jutro, press centar u Kosači. Što se tiče karata, izradit ćemo nove karte. Karte smo planirali dva paketa će biti. Biće jedna karta za polufinalne obe utakmice, a druga karta će biti finalna, on će biti odvojeno. O cijeni nećemo još, organizacijski odbor zajedno s upravom nije još donio jasan zaključak koja će biti cijena, ali u nekih 7-10 dana mi ćemo čak i prije najaviti koliko su karte i gdje će se oni moći kupovati. Izvlačenje parova polufinala bit će objavljeno tijekom tjedna na jednoj od utakmica Ligi za prvaka.